Sad gledaj. Poješće ti lovce. Da pojedem to. Čekaj to tu. Čekaj, to tu. Tako. Sad to tu. Evo. Sad to tu. Sada to tu. Sad to tu. To je to. To je to. To je to. Dobro. To si mi teo da mi Ovo je poje. kreća, ovo je kreća. Da. Kreća. Tako. Sad. Ne, paljuj. Sad. Idemo sad. Tu. I sad. Šta si igrao? Dobro. Sad. Abrakadabra. Čekaj, šta si ovdje? Capi cap. Ma daj, nemoj zabaviti. Ma da, ne možeš da. Pojela sam kraljicu. Ovdje, gdje sam stajao? Ajde, nemoj zabaviti, ajde. Čekaj! Ja, a ti? Sad igramo. Lijepo. Sad šćeram, daj što si kao šćeram pričam. Beži sa konjem brzo. Bravo, bato. Bravo, bato. To je tvoj. Bravo, bato. Bato, gdje ćeš? Bravo, bato. Bravo, juj, kako si mi gledaj. Tice, bato. Batice. Ne može. Znam. Onda ti je mat. Aha. Gledaj. Sad. I sad. 1. To nije to. To. Sad idemo to šah. Sada. Idemo sad. I... To. Glesa. To. Glesa, tatka, ključ. I sad tu. Gledamo se. Šah. Tu nema više igram. To je to, to sam teo. Alekse, sad si svrgnup. Gdje? Čeo ti sad, a nema. Ja sam mogu uzeti to, pa nisam teo. Šah. Aha, prvo sam teo. Tu ti je šah. Ček. Ovdje sam. Prvo šah. Tu smiješ i 1. Spremaj mi topa. Ne možeš, ne smijem tu. Ne smijem tamo. Mat. Ne smijem. Šta nije? Nisam dao šah, nego sad ja... Ne možeš tu. Tu ti je šah. Gdje? Znači, pat sam ovdje. Kako pat? Evo, gledaj, vidi sad, ja treba igram, gledaj. Vidi sad, nije mi dao šah, tako, nema šah, vidi sad. Ovdje... Tu smiješ. Samo tu smijem. Nije pat. Tu smijem i... Ovdje smiješ. Ovdje smijem. To. Ovdje smijem. Tu ti je šah. Da, tu ne smijem. Znači, ovdje smijem. Dobro. Šah. Ovdje smijem. Spremi mi topčeta. Ovdje smijem. Gledaj, spazi, zato sam mi dao. Spremi mi topčeta. Ajde, ću pat. Ajde, evo ti.
Gdje ćeš sad? Eto, dobit sam pat. Gdje ćeš sad? Eto, pa sad igram Pat. tu. Ne može. Ne može, pat, evo, zbog toga sam te... Pa mat. Nije mat, pa nisi mi dao šah, nego pat. Pojedi, brate, mili. Ne mogu pojedem. Što? Ne možeš. Što? Ne može da ti je šah od... Ti šah od pijuna. Ne može. Znači, znam da je pat, ja sam izvuku neš. Mi koliko figura, a ja sam izvuku neš. Ajde, gdje igram, ajde. Znaš kako da... Ovdje ne smijem. Ovdje ne smijem. Gdje igram? Pa pojedi mi. Pa ne mogu pojedem. Pojedi mi. To je moj. Pa stvarno možeš da ga pojedeš. A ne mogu. Ne možeš. Pat sam, pobedio sam te. Nerešeno je. Pa opet nikako, jednom sam da pila Miki, 2 topa, kralj će kralj, ovo.